kraju bih kratko dvije rečenice rekla da udruga Cvika djeluje od 2003. godine. Svojim radom oživjela je cijeli Vodnjan i okolicu, dala je upečatljiv doprinos životu, a svojim stihovima poznata je i van Istre. A što kažu same autorice, članice literarne udruge Cvitak? Pročitat ću vam na početku knjižnice. Pjesnika počesto presretne osebujnost trenutka u kojem se doživljaj, spontano pretače u riječi i postaje ostavina ponuđena svima. Svatko ju može obojiti svojim bojama, uglazbiti svojim ritmom, smjestiti u osobno ogledalo, oživjeti u vlastitu razvodnicu. Život protkan trenucima, zarobljen u ogledalu razvodnica, diše strastvenom snagom naših malih života. Razglednice omotane osjećajima i srž života i srca srcem. Eto, to je dio naših pjesnikinja sabrano u ovoj lijepoj knjizi sa posebnim naslovom Razglednice u ogledalu. I nadam se da ste proveli lijepo literarno večer s nama. Jedino vam moram još napomenuti da nakladnik je sama udruga, literarna udruga Cvitak. Za nakladnika je odgovorna Ingrid Krušić. Urednik je gospodin Tomislav Milohanić. Pogovor je također napisao gospodin Tomislav Milohanić. Lektorica je Violeta Moreti. A budući da je veoma lijepo tehnički dotjeralna i ilustrativno, to je obavio Siniša Maretić. Znao, prisutno. Bravo.